Čak i sada, nakon 42 godine, taj dan na gradskom groblju u Virovitici stoji urezan u mojim kostima. Bilo je to poslijepodne u jesen 1984. a sunce je pržilo suhu zemlju dok smo stajali oko otvorenog groba moje sestrične Julijane. Zrak je bio težak, ali ne samo od tuge. Osjećao se abnormalan fizički pritisak, kao da se sama atmosfera zgusnula, pritišćući ramena i pluća. Pokušavao sam to pripisati šoku, gubitku, ali osjećaj je bio previše stvaran, previše vanjski. Tada sam je ugledao. Sonja, njezina maćeha, ulazila je kroz željezna vrata, lice joj je bilo neprirodno mirna maska. Nije plakala. Dok je hodala prema nama i prolazila nekoliko metara od mene, pritisak u mojim prsima se trenutno utrostručio. Nije to bila bol tuge, bila je to nasilna, gušeća kompresija koja me natjerala da zgrabim zrak, ali zrak nije ulazio. Jeca i rodbine i molitva svećenika postali su daleki, prigušeni šum. U tom trenutku, dok je ta žena stajala tamo, shvatio sam nešto strašno. Zlo koje je dovelo do ovoga nije umrlo s Julijanom. Upravo je hodalo među nama, a njegova težina je savijala sam zrak. Ako ste ikada doživjeli nešto što prkosi objašnjenju, molim vas, pretplatite se, ostavite like i napišite u komentarima iz kojeg grada gledate. Ponekad je jedina utjeha znati da niste sami u svom ludilu. Prije te jeseni 1984. moj je život bio predvidljiv poput rada stroja koji sam svakodnevno popravljao. Svakog jutra u zoru zvižduk tvornice označavao je početak dana, a ja bih s rukama vječno umrljanim uljem uronio u svijet zupčanika i ventila. Bio sam industrijski mehaničar, čovjek koji je vjerovao u logiku, u uzrok i posljedicu. Ako se nešto pokvari, pronađeš kvar, zamijeniš dio i svijet se vrati u ravnotežu. Virovitica je bila takav svijet u malom. Miran, uređen grad, gdje su se dani nizali jedan za drugim, bez velikih potresa. Radio sam od 7 do 3, vraćao se kući na ručak, a poslije podneva su bila ispunjena tihom rutinom. Moji odnosi s kolegama bili su srdačni, ali površni. Prava se veza odvijala unutar obitelji. Bio sam rezerviran mladić, više promatrač nego sudionik, netko tko je nalazio utjehu u ponavljanju i redu. Nisam ni slutio da red može biti tako krhak, da postoje kvarovi za koje nijedan alat ne pomaže i da će se moj svijet uskoro raspasti na dijelove koje nikad neću moći ponovno sastaviti. Središte tog mog uređenog svijeta bila je moja sestrična Julijana. Njezina kuća, samo nekoliko ulica dalje, bila je produžetak moje vlastite, mjesto gdje sam uvijek bio dobrodošao. Bila je iskrena i topla, a naši razgovori bili su bijeg od tvorničke buke i svakodnevne monotonije. Međutim, taj se osjećaj doma počeo mijenjati otkad je u njezin život ušla Sonja maćeha. U početku sam njezinu hladnoću i kontrolirajuću prirodu pripisivao naporu da uspostavi autoritet, ali s vremenom je atmosfera u toj kući postala teška, zagušljiva. Osjećao sam to, ali nisam znao kako to imenovati. Jednom mi je Julijana, tiho i usput, rekla rečenicu koja me progoni do danas: kad je tata tu, ona se promijeni. Nisam shvatio težinu tih riječi. Mislio sam da je to samo prolazna obiteljska napetost. Ta moja pasivnost, to moje ignoriranje postalo je teret koji nosim. Tada još nisam znao da je to bilo tiho upozorenje, posljednje koje ću dobiti prije nego što tišina postane vječna i nepodnošljiva. Moj pogled na smrt bio je do tada jednostavan i naslijeđen od starijih. Smatrao sam je tužnim, ali neizbježnim dijelom života. Mrtvi su odlazili, a živi su ostajali da ih se sjećaju s poštovanjem. Groblja za mene nisu bila mjesta straha, već tišine i sjećanja, mjesta gdje se ciklusi zatvaraju.
Vjerovao sam na neki svoj tihi, neizrečeni način u prirodni poredak stvari, u neku vrstu kozmičke pravde gdje duše nakon smrti pronalaze svoj mir. Moja vjera nije bila ona koja se prakticira u crkvi svake nedjelje, već duboko ukorijenjeno uvjerenje da postoji ravnoteža, da se svaka priča na kraju zaokruži i smiri. Nisam mogao ni zamisliti da nepravda može biti toliko snažna da preživi smrt, da se usidri u zemlju i vrišti u tišini. Ta temeljna uvjerenja, stupovi na kojima je počivao moj cijeli razumljivi svijet, trebala su biti srušena na onom komadu zemlje, pored grobnog mjesta 114, gdje sam naučio da neke priče nikada ne završavaju. One samo čekaju. Prošla su 3 tjedna prije nego što sam smogao snage vratiti se sam. 3 tjedna u kojima sam pokušavao uvjeriti samog sebe da je onaj pritisak u prsima na sprovodu bio samo napadaj panike, reakcija tijela na šok i tugu. Tvornička buka i rutina bile su moje utočište, logičan svijet u kojem je svaki zvuk imao svoje objašnjenje, ali tišina groblja više nije bila ista. Tog poslije podneva, dok sam stajao pred grobnim mjestom 114, osjetio sam ga ponovno. Nije bilo snažno kao prvi put, ali bilo je tu nepogrešivo, tupa težina koja nije dolazila iz mojih pluća, već kao da je zrak oko mene postao gušći, teži. Oslonio sam se na susjedni spomenik, duboko udahnuo, ali olakšanja nije bilo. Nije to bila tuga, tuga je bol koja dolazi iznutra. Ovo je bio vanjski, fizički pritisak, kao da nevidljiva ruka počiva na mojim ramenima i grudima. Tada sam shvatio, s ledenom jezom koja mi je prošla kralježnicom, da ono što se dogodilo na sprovodu nije bilo slučajno. Bilo je to upozorenje. Moji posjeti postali su tjedni ritual, morbidna potreba da testiram vlastiti razum. Svaki put ista stvar. Pritisak je s vremenom evoluirao u pulsirajuću glavobolju, preciznu i metodičnu poput kvara na stroju. Počinjala bi točno u trenutku kad bih skrenuo na stazu koja vodi prema polju G, a prestajala bi istog trena kad bih prošao kroz željezna vrata na izlazu. Pokušavao sam to objasniti logikom. Možda je to autosugestija. Možda moje tijelo samo reagira na mjesto traume. Ali onda se pojavio novi osjećaj, još gori od boli. Osjećaj da me netko promatra. Bio je to onaj instinktivni, potiljačni osjet koji te tjera da se naglo okreneš. Učinio bih to svaki put. Pogled bi mi preletio preko redova tihih, kamenih anđela i urezanih imena, ali nikad nije bilo nikoga, samo vjetar koji je nosio suho lišće. Ipak, osjećaj je ostajao uporan i jasan. Nisam bio sam. Netko je stajao sa strane, u tišini i čekao. Što je čekao, nisam znao, ali strah da ću saznati počeo me izjedati. Vrhunac te prve faze dogodio se jedne kasne jesenske večeri, kad je zrak već postao oštar i hladan. Dok sam se približavao grobu, osjetio sam nešto novo. Zrak oko grobnog mjesta 114 bio je osjetno hladniji. Ne mislim na onaj općeniti jesenski hladan zrak. Bila je to džepna, neprirodna hladnoća, kao da sam zakoračio u nevidljivu ledenu sobu. Na rukama su mi se naježile dlake. Stajao sam na granici te hladnoće, korak unutra, korak van, testirajući. Razlika je bila stvarna, opipljiva. Mogao sam je osjetiti na koži. To više nisam mogao pripisati tuzi ili stresu. Pritisak, glavobolja, osjećaj da me promatraju, a sada i ova ledena mrlja u prostoru, sve je upućivalo na isto. Nešto je bilo fundamentalno pogrešno s tim komadom zemlje. Te večeri, dok sam se vraćao kući drhteći više od hladnoće nego od straha, znao sam da se više ne borim sa sjećanjima. Borio sam se s prisutnošću i ta je prisutnost bila Julijanina. Mjeseci su se pretvorili u godišnja doba, a pritisak na groblju postao je toliko jak da sam ondje jedva mogao izdržati više od 10 minuta. Bilo je to fizičko iscrpljivanje, kao da mi nevidljiva sila crpi snagu.
Jednog takvog poslijepodneva, dok sam se povlačio, drhtav i obliven hladnim znojem, primijetio sam starog grobara kako skuplja uvelo cvijeće nekoliko redova dalje. Prikupio sam svu hrabrost koju sam imao, prišao mu i, trudeći se zvučati ležerno, pitao ga o grobnom mjestu 114. Starac je podigao pogled, a oči su mu bile umorne i pune neizrečenih priča. Nije se iznenadio. Samo je slegnuo ramenima i tiho rekao: "Ah, da, to mjesto. Dečki i ja izbjegavamo taj dio predvečer. Neka nelagoda, znate." Nije elaborirao, a ja nisam pitao, nisam ni trebao. Ta njegova jednostavna rečenica bila je gora od bilo kakvog vriska, potvrda, nisam bio lud. Ono što sam osjećao bilo je stvarno, opipljivo i drugi su ga osjećali. Te noći, dok sam ležao budan, shvatio sam da je strah od ludila zamijenjen nečim mnogo gorim, strahom od istine. Ta spoznaja otvorila je vrata pakla u mojoj glavi. Krivnja, koja je do tada bila tihi, prigušeni šum, sada je postala zaglušujuća buka. Sjećanje na naš posljednji pravi razgovor neprestano mi se vraćalo. Sjedili smo u njezinoj kuhinji, miris kave miješao se s napetošću u zraku. Gledala je kroz prozor, izbjegavajući moj pogled, i izgovorila one riječi: "Kad je tata tu, ona se promijeni." Ja sam samo kimnuo. Nisam pitao što to znači, nisam inzistirao, nisam ponudio pomoć. Bio sam mladić zarobljen u vlastitoj suzdržanosti, nesposoban probiti zid obiteljske nelagode. Sada su te riječi odzvanjale u tišini groblja, u ritmu pulsirajuće glavobolje. Bile su poziv u pomoć na koji se nisam odazvao. Moja pasivnost, moje šutljivo promatranje postali su dio nepravde. Počeo sam se pitati je li njezina prisutnost ondje samo krik zbog onoga što joj je učinjeno, ili je to i tihi prijekor upućen meni, onome koji je znao djelić istine i nije učinio ništa. Moja tuga se pretvorila u teret odgovornosti koji nisam znao kako nositi. Fenomeni su postali osobniji i zravniji. Više nije bila samo opća nelagoda. Jednom sam u rano proljeće donio jedan bijeli tulipan, njezin omiljeni cvijet, i položio ga na hladni mramor. Okrenuo sam se da odem, ali me onaj osjećaj promatranja natjerao da se još jednom osvrnem. Srce mi je stalo. Tulipana nije bilo na sredini ploče gdje sam ga ostavio. Ležao je na samom rubu, kao da ga je netko pomaknuo prema stazi prema meni. Bio je to tihi, nemogući gest. Drugi put, dok je vjetar bio potpuno miran, čuo sam ga. Bio je to jedva čujan zvuk, poput šapata nošenog s velike daljine, ali oblikovao je moje ime. Marko, samo jednom. Zvuk nije bio zao, nije bio prijeteći. Bio je ispunjen neizmjernom tugom, kao da je za izgovaranje te jedne riječi bila potrebna sva energija ovoga svijeta. Smrznuo sam se na mjestu, nesposoban disati, nesposoban pobjeći. Više nije bilo sumnje. Ona nije samo bila tamo, ona je pokušavala komunicirati. Pokušavala je reći nešto što nije mogla reći za života, a ja sam bio jedini koji je slušao. Konačni komadić slagalice, onaj koji je povezao nadnaravnu moru s ljudskom okrutnošću, došao je 2 godine kasnije. Vijest je stigla polako kroz obiteljske šapate. Moj stric, Renato i Sonja prodali su kuću i odselili se. Nitko nije znao kamo točno. Prekinuli su sve kontakte. Nestali su. Za ostatak obitelji to je bio tužan, ali razumljiv čin. Nisu mogli podnijeti život u gradu punom sjećanja. Ali za mene to je bilo priznanje krivnje. To nije bio bijeg od tuge, bio je to bijeg od istine. U tom trenutku sve se složilo: Sonjina hladnoća, Julijanine prigušene molbe, očev slabi karakter, njihov iznenadni nestanak i neprestani, tihi vrisak sa grobnog mjesta 114. Njezina smrt nije bila nesretan slučaj, bila je ušutkana. A oni koji su je ušutkali sada su pobjegli
ostavljajući mene kao jedinog svjedoka njezine vječne, nečujne optužbe. Shvatio sam da se moja borba više ne vodi na groblju. Vodila se u meni s istinom koju sam sada znao, ali koju nikome nisam mogao dokazati. To je bio početak mog 40-godišnjeg bdjenja. Prava istina nije došla iz starih novina ili zakašnjelih priznanja. Došla je iz zemlje, iz samog zraka oko grobnog mjesta 114. Jedne ljetne večeri godinama kasnije, pritisak je bio jači nego ikad, ali ovaj put, umjesto boli, donio je zvuk. Prvo je to bio prigušeni žamor, poput svađe iza debelih zidova, koji sam isprva pripisao vjetru. Ali onda su se glasovi izoštrili. Prepoznao sam Sonjin oštar, zapovjednički ton i Julijanin, slomljen, ali prkosan. Nije bilo riječi, samo emocija, bijes koji se sudarao s očajem. A onda, usred tog nečujnog kaosa, začuo se jasan, suh zvuk. Udarac, ne zvuk šamara, već nečeg težeg, tupog. Zvuk tijela koje pada i udara o drvo. U tom trenutku cijelo groblje je utihnulo. Čak je i vjetar stao. Stajao sam tamo zaleđen, dok mi je hladan znoj curio niz leđa. Više nije bilo sumnje, to nije bila nesreća. Bio je to kraj svađe, to je bio zvuk ubojstva. Ta zvučna vizija razbila je sve moje preostale iluzije. Odjednom su svi komadi sjeli na svoje mjesto s užasavajućom jasnoćom. Sjetio sam se tihih glasina susjeda nakon njezine smrti, priča o žestokoj svađi tog poslijepodneva, koje smo svi otpisali kao zlonamjerno tračanje u malom gradu. Sjetio sam se Sonjinog lica na sprovodu, te neprirodne mirnoće koja nije bila tuga, već kontrola. Bila je to smirenost nekoga tko je uspješno izveo svoju predstavu. I moj stric, Renato, njegova slabost, njegov bijeg od stvarnosti odjednom je dobio smisao. On nije bio samo ožalošćeni otac. Bio je kukavica koji je izabrao vjerovati u laž svoje žene kako ne bi morao priznati vlastiti neuspjeh. Vlastito zanemarivanje koje je dovelo do toga da mu je kći ostala sama s čudovištem. Njihov bijeg iz Virovitice 2 godine kasnije nije bio bijeg od sjećanja, već bijeg od zločina. Službena priča o živčanom slomu bila je samo posljednji okrutni udarac nanesen Julijani, mrlja na njezino ime kako bi se prikrila istina. Tada sam konačno shvatio zašto ja. Zašto se njezina bol usidrila upravo u meni. One njezine riječi, kad je tata tu, ona se promijeni, nisu bile samo usputna primjedba, bile su test, bile su vapaj, posljednji pokušaj da se povjeri nekome tko bi je mogao razumjeti, a ja sam je iznevjerio. Svojom šutnjom, svojom nesposobnošću da postavim pravo pitanje, postao sam dio tišine koja ju je na kraju i ubila. Njezina prisutnost na groblju nije bila prijetnja, nije bila ni osvetoljubivi duh. Bila je to jeka njezine posljednje nade, uporno kucanje na vrata jedinog preostalog svjedoka njezine patnje. Ja sam bio njezin jedini most prema svijetu živih, jedina osoba koja je nosila i sjećanje na njezinu dobrotu i klicu sumnje prema njezinim tlačiteljima. Nije me progonila da bi me kaznila, već zato što sam bio jedini koji je preostao da sluša. Ta spoznaja bila je teža od bilo kakvog straha. Od te večeri sve se promijenilo. Strah od nadnaravnog, od neobjašnjivog, potpuno je nestao. Zamijenila ga je duboka, a teška tuga i osjećaj beskrajne odgovornosti. Više nisam dolazio na groblje da testiram svoj razum ili da se borim s nevidljivom silom. Dolazio sam u tišini, kao svjedok. Znao sam da nikada neću moći dokazati što se dogodilo. Sonja i Renato su nestali, a priča je bila zakopana po 40 godina laži i zaborava. Ali mogao sam učiniti jedno. Mogao sam stajati pred njezinim grobom i u tišini priznati njezinu istinu. Moji posjeti postali su ritual, tiho bdjenje. Moja tuga se preobrazila u doživotnu dužnost da pamtim ono što su drugi izbrisali. Više se nisam bojao njezine prisutnosti.
Postala je dio mene, tiha bol u mojim kostima. Podsjetnik na nepravdu koja vrišti u tišini i na obećanje koje nikad nisam dao. Ali ga svejedno moram ispuniti. Bila je 2026. godina, a ja sam imao 65. Tog ljetnog poslijepodneva, dok je sunce nemilosrdno peklo ispucalo zemlju, zakoračio sam na stazu koja je vodila prema polju G. Vrućina je bila zagušljiva, ali kako sam se približavao grobnom mjestu 114, poznata hladnoća me obavila poput mokrog pokrivača. No, ovaj put je bilo drugačije. Nije bilo pulsirajuće glavobolje, ni onog poznatog pritiska u prsima koji mi je desetljećima krao dah. Umjesto toga zavladala je apsolutna neprirodna tišina. Cvrčci su utihnuli, udaljena buka prometa je nestala, a zrak je postao gust i nepomičan. Osjetio sam je pored sebe ne kao sjenu ili prolaznu jezu, već kao stvarnu, opipljivu težinu koja je zgušnjavala prostor. Njezina prisutnost bila je intenzivnija nego ikad prije, čvrsta i neizbježna. Nisam se usudio pogledati. Umjesto toga, polako sam zatvorio oči, prepuštajući se onome što je dolazilo. Tada me pogodio prvi val, ne sjećanje, već čisti, sirovi osjećaj. Preplavljujući osjećaj nemoći, straha koji paralizira udove i guši krik u grlu. Odmah nakon straha stigla je bol. Nije to bila moja bol. Bila je oštra, prodorna, koncentrirana u jednoj točki na potiljku, jeka udarca koji je prekinuo život. Osjetio sam kratki, zasljepljujući bljesak iznenađenja, a zatim tamu. Ali tama nije bila kraj. Pretvorila se u beskrajno, sivo prostranstvo melankolije, 42 godine usamljenog, strpljivog čekanja sažetog u jedan jedini, vječni trenutak. Osjetio sam težinu svake sekunde te tišine, svake neizgovorene riječi, svake neisplakane suze. I onda, u srcu te vječnosti, njezina konačna poruka, ne u riječima, već kao čista, poražavajuća emocija. Nepravda. Taj osjećaj, tako snažan i apsolutan, slomio je branu koju sam gradio čitav život. Noge su mi popustile. Pao bih da se nisam instinktivno oslonio na susjedni, hladni spomenik. I tada, prvi put nakon njezina sprovoda, suze su potekle, ne suze tuge, već suze priznanja. Shvatio sam da nikada neću moći dokazati zločin, ali moja prisutnost ovdje, moje suze, bile su jedina pravda koju je ikada mogla dobiti. Od tog dana na groblju nešto se u meni nepovratno slomilo. Fizički sam se oporavljao tjednima, tijelo me boljelo kao da sam pretučen, a umor je bio tako dubok da sam jedva ustajao iz kreveta. Ali to nije bilo najgore. Najgora je bila tišina koja je uslijedila, tišina u mojoj glavi gdje su prestala nagađanja i borba i tišina u mojoj kući, jer kako objasniti ženi i djeci da nosiš bol mrtve osobe u vlastitim kostima? Prestao sam pokušavati. Prihvatili su moje stanje kao zakašnjelu reakciju na starost i tugu. Moj život se izvana nije mnogo promijenio, ali iznutra postao sam čuvar. Više nisam bio samo Marko Kovač, umirovljeni mehaničar. Postao sam živi spomenik Julijaninoj istini, tihi svjedok zločina koji nikada neće biti kažnjen. Ta dužnost me izolirala, ali mi je na neki čudan, bolan način dala smisao. Teret je postao moja svrha. Svaki dan nosim težinu njezine nepravde i to je jedina pravda koju će ikada dobiti. Nikada se više nisam vratio na grobno mjesto 114. Nisam morao. Znao sam da je gotovo. Pritisak je nestao, hladnoća se povukla. Vjerujem, ili se barem nadam, da je onog dana, kroz moje suze, pronašla dijelić mira. Nepotpuni mir, to je nemoguće dok istina spava zakopana, ali mir spoznaje da nije zaboravljena. Njezina priča sada živi u meni. Ipak nešto je ostalo. Ožiljak, svakog poslijepodneva, točno u 3:15,
Bez obzira gdje se nalazim ili što radim, osjetim ga. To je samo trenutak, kratka ledena jeza koja mi prođe niz kralježnicu, kao da je dašak zraka s onog groblja pronašao put do mene kroz vrijeme i prostor. To više nije strah. To je podsjetnik. Znak da njezina priča, iako ispričana meni, nikada uistinu nije završila. Zauvijek je urezana u vrijeme. Ako ste ikada doživjeli nešto neobjašnjivo, nešto što vas je zauvijek promijenilo, molim vas, pretplatite se. Ponekad jedina utjeha leži u spoznaji da niste sami nosili taj teret.